Ja sam Marko Zenčić i dolazim iz nogometnog kluba Bubamara iz Zagreba. Treniramo na terenu Prečkom. Vodi nas naš najbolji trener na svijetu, Slavko Fofić i trener Marko Drempetić. Ja sam počeo trenirati jer sam gledao nogomet na TV-u i to me zanimalo, želio sam probat. Kad sam probao, shvatio sam da mi je to najdraži sport i počeo sam trenirati. Jako mi se svidjela ekipa.